Hej ljudi! Danas radimo planiranje za 2019. godinu. Da, već je došao taj trenutak kada trebamo razmišljati o tome što će se događati iduće godine, odnosno kakve ciljeve želimo ispuniti, kakve akcije trebamo raditi da bi došli do njih, koja je to zahvalnost koju imamo možda prema protekloj godini i koja je vizualizacija s kojom ćemo stvarno doći do toga da nam se ti svi ciljevi i ostvare. Danas u ovom videu ćemo proći kroz vodič koji sam napravio, koji možete skinuti dolje na linku. Radi se o jednom besplatnom PDF-u koji se zove 2019. najbolja godina do sada. U tom vodiču ćete moći korak po korak sa mnom sada proći kroz planiranje godine koje sam sebi napravio. Znači, bez obzira što je to moj vodič, meni je lakše stvarno na taj način planirati godinu i sprintati to, možete ga besplatno naći dolje i jednostavno ispuniti sve kroz cijeli sadržaj. Nastavite gledati ovaj video. 2018. godina je stvarno bila zanimljiva godina, turbulentna godina, puno toga se dogodilo, meni osobno je stvarno bila jedna od najboljih godina do sad, ali mislim da realno kada se nalaziš u situaciji da ostvaruješ svoje snove, da stvarno pratiš svoje ciljeve i da ideš prema tome što želiš postići, da ti svaka godina nekako bude najbolja godina do tada. Zato sam cijeli ovaj pokret i nazvao najbolja godina do sad, a sada ovo što radimo je smjer prema tome da 2019. godina bude najbolja godina do sada. Iako to možda zvuči kao klišej, konstantnim napredovanjem, konstantnim radom na sebi, konstantnim učenjem, konstantnim vizualizacijama, meditacijom, stvarno dolazimo do toga da idemo sve bolje i bolje, da idemo sve više i više i da postižemo stvari koje želimo ostvariti. Činjenica je da kada se nalazimo u situaciji da radimo na sebi, kada poboljšavamo sebe, kada poboljšavamo svoje okolnosti, neki ljudi koji se nalaze oko nas se možda mogu naći u situaciji da nam kažu da smo se promijenili, da više nismo isti, da više ne funkcioniramo na isti način i to je istina. I po meni osobno to tako i treba biti. Ja kada gledam sebe prije 3 godine, kada sam radio sa nekog drugog, to je bio neki potpuno drugi Tomislav. To nije bila ova osoba koju poznajete s ovog kanala, iz mog Instagrama i bloga. To je bila neka druga osoba koja je imala neke potpuno drugačije aspiracije ili ih možda čak nije imala na toj nekoj razini na kojoj bi ja sada očekivao od sebe da sam ih tada imao. I sada još jedna stvar koju ću vam automatski reći, pošto radimo na ovom planiranju, pa onda krećemo konkretno na sam dokument, je da je jedan od mojih ciljeva i jedna od mojih tjednih akcija koju ću ispunjavati je da svaki tjedan na ovom kanalu ćete moći naći novi video. Znači, sad ćete znati konkretno da ćete jednim danom na ovom kanalu dobiti novi video i to je to. Nema druge opcije, znači odlučio sam se još više posvetiti ovom kanalu zato što mi se puno vas javlja i govori mi koliko im stvarno pomaže ovaj sadržaj i koliko im se sviđa ta zajednica koju skupa stvaramo. Pa, krenemo redom dalje sa planiranjem. Kada tek pogledate ovaj vodič, kada ga otvorite, tu imate neki kratki uvod koji vam zapravo govori o promjeni mindseta, koji vam govori o tome da stvarno planiranje koje ćete raditi ne smije biti planiranje za tjedan dana, za mjesec dana, nego mora biti planiranje s kojim ćete stvarno promijeniti sebe i naći tu neku novu verziju sebe koju ćete unaprijediti kroz tu godinu dana. Ali bez brige, nemojte se bojati da to zvuči strašno, ćemo stvarno imati neke korake s kojima ćemo to moći skupa i postići. Prva stvar, ovo je nešto što ja jako volim, što sam davno naučio, se zove ugovor sa samim sobom. Znači, u tom ugovoru zapravo sami sebi obećajete da ćete raditi na tome da budete najbolja verzija sebe u ovoj godini. Kada potpisujemo ugovor s nekim u poslovnom smislu, onda nema nikakvih opravdavanja. Znači, ako nam nešto stoji u ugovoru, to moramo i ispuniti. I upravo zato sam napravio ovaj ugovor sa samim sobom u kojem kaže da se obvezujete da ćete napraviti sve u svojoj moći kako bi vam 2019. godina bila najbolja do sada, da nećete prihvaćati nikakva opravdanja niti izlike. Ako se nalazite u situaciji kada vam nešto nije dovoljno dobro, nije onako kako želite napraviti, a nalazite razloge zašto to nije tako, bilo da se radi o okolnostima, o državi, o financijskoj situaciji, onda je to do vas. Onda niste preuzeli odgovornost za sebe i sve ovo kasnije apsolutno nema smisla. Zato se ugovor sa samim sobom nalazi na početku.
Jako je bitno da ovo shvatite onako proaktivno, jer to želite ispunjavati naravno. Ako ne želite, isto ovo vam nije potrebno. Znači morate biti u tome i morate biti uzbuđeni oko te svoje godine. Neki dan sam baš na Instagramu objavio i ljudi mi se javljaju kako su i oni uzbuđeni oko 2019. godine. Onako, još jedna godina, još jedna prilika da napravimo nešto novo, da idemo korak dalje. Cijela godina je isplanirana i čudo projekata se događa, ali moramo zato biti u toj energiji i ići prema tome. Zatim idemo na zahvalnost. Čvrsto vjerujem i doživio sam više puta situaciju u kojoj kada primijenim stvarno zahvalnost za trenutnu situaciju, tek onda mogu ići dalje. Zato je bitno prisjetiti se kakva je bila 2018. godina. Ono za što sam ja zahvalan u ovoj godini konkretno je to što sam shvatio koji mi poslovi donose najviše zadovoljstva, maknuo ostale. Monetizirao svoj blog, YouTube kanal i Instagram. Nastavio voditi balans između posla i privatnog života, to je za mene jako bitno. Motivirao ljude koje ne poznajem i pomogao im u poslovnom smislu. Bio financijski održiv u poslu i podigao cijene svojih usluga. Putovao, istraživao nove i stare gradove te se inspirirao. Bio kreativan kada god mi je to bilo potrebno. Znači, to su sve neke stvari koje prije možda nisam imao u prošloj ili u pretprošloj godini, ali u ovoj 2018. godini sam to imao i zato sam jako zahvalan. Ta zahvalnost i to shvaćanje gdje se nalazimo i od kud smo došli nam zaista pomaže da krećemo dalje. Onda idemo dalje na jedan dio koji je meni jako draga, zove se bucket lista ili lista želja. Nju sam odvojio od ciljeva zbog toga što mislim da lista želja stvarno mora biti odvojena od ciljeva, jer ciljevi su nešto što je u ovom trenutku, iako možda teže dostižno, realno i mjerljivo na neki način. Bucket lista ne mora biti. To su neke želje koje su možda toliko lude da ni ne želite sami sebi priznati ili ne želite nikom drugom priznati. Zapišite ih, osjetite kako je to imati te želje na papiru i onda gledajte kako će se stvari odvijeti da bi stvarno došli od tih želja. Naravno, sve ovisi o vama, hoćete li aktivno raditi na tome. Ne znam, primjerice, meni je jedna od želja koju nisam ispunio, imam već par godina, naučiti ruski jezik. Ne znam zašto mi je to zanimljivo, ali iz nekog razloga me ruski jezik privlači. Otići na road trip, biti spontaniji. Evo, to je nešto, možda je malo smiješno da u planeru govorim o tome da želim biti spontaniji, ali to je tip osobnosti koje ja jednostavno imam. Znači, želim biti spontaniji, odlučivati se na neke stvari bez pretjeranog planiranja i bez pretjerane odluke. Isprobati trening na trampolinima. To sam vidio na Instagramu kod jedne poznanice, onda mi je to onako inspiriralo. Aha, vidiš, što je bilo fora stvarno isprobati takav neki trening. Pokrenuti svoju liniju merchandise, otići na tečaj akvarela i tako dalje. Zapišite si te bucket liste i vidite što će se ostvariti od toga. Zatim dolazimo na ciljeve. Kod ciljeva je jako bitno definirati što točno želite postići do kraja 2019. godine. Budite specifični, ali ja osobno ne postavljam ciljeve da budu smart ciljevi. Ja želim ciljeve koji će mene i inspirirati, koji će mi dati one malo kreativne slobode. Vi osobno možda želite neki drugi način planiranja, možda želite ciljeve koji su konkretni i brojčano definirani. Ok, onda si tako definirajte ciljeve. Primjer, poboljšati fizičku formu. Ja tu nisam napisao doći na tu neku razinu fizičke forme, ne znam, osigurati sredstva za realizaciju projekta. Nisam definirao da mi treba 20.000 kuna za realizaciju projekta, nego sam stavio generalno osigurati sredstva za realizaciju projekta i na taj način sebi isto dao malo slobodu oko toga kakav će taj cilj biti. Pokrenuti novi business lifestyle portal holistički biznis, održati radionice holističkog biznisa, napisati knjigu, završiti edukaciju koja me inspirira, ostvariti dugoročnu investiciju, povećati doseg svojih kanala i brenda, putovati na mjesto na kojem još nisam bio, povećati svoju zajednicu s inspirativnim ljudima. Ovo je sve nešto na čemu radimo konstantno i zato jednostavno mislim da stvarno moramo imati slobodu oko tih ciljeva. Kad smo definirali ciljeve, dolazimo do mjesečnih fokusa. Mjesečni fokusi nam pomažu da svaki mjesec znamo na što ćemo se fokusirati, odnosno koji će nam biti prioritet. Ako nemate neke vanjske prioritete, u ovom definirajte koji će vama prioriteti biti vezani uz rad na sebi. Primjerice, u siječnju imam novi projekt za klijente i imam ISEC Alumnite konferenciju na kojoj ću držati jedno predavanje. Zatim u veljači imamo Digital Nomad Meetup. Ožujak ću posvetiti za Mind, Body and Soul Check-up. Travanj će biti vezan uz holistički biznis. Sve ove stvari definirajte, možete ih naravno mijenjati kasnije.
vodič, ovaj plan koji si isprintate, kada ga ispunite slobodno križate, po njemu mijenjajte stvari, to je doslovno radna bilježnica, znači nemojte ga shvaćati preozbiljno i adaptirajte ga sebi ako želite. I naravno, podijelite ga kako god mislite da bi bio koristan, bez obzira što sam ja to napravio, stvarno želim da što više ljudi ovo iskoristi i da se sjeti razmišljati o svojoj godini na taj način, zato što znam koliko je meni pomoglo kada sam otkrio neke druge planere i akcije koje su me stvarno doveli do ciljeva u kojima se danas nalazim. Zatim dolazimo do tjednih akcija. Često vjerujem da tjedne akcije stvarno pomažu da dođemo do ciljeva, a tjedne akcije su konkretno stvari koje trebamo raditi na tjednoj bazi. Mislim da je tjedan jedna jako jasna cjelina koja nam daje dovoljno vremena da napravimo nešto u poslovnom smislu, ali isto tako koja ima svoj početak i završetak nakon kojeg se stignemo odmoriti. I zbog toga mislim da su tjedne akcije puno bolje od dnevnih to-do lista, kada nam puno stvari može uletjeti, mogu se dogoditi neke stvari koje ne stignemo odraditi, ali onda su nam tu tjedne akcije koje nam daju opet odmaka od možda dan ili dva da bi mogli napraviti to do kraja tjedna. Primjerice, povećati broj treninga na 4 tjedno. Objava jednog videa tjedno na YouTube kanalu, to je ovo što sam vam najavio. Napisati 5 stranica knjige tjedno. Ovo me inspirirao u principu ta ideja da ako stvarno u 52 tjedna napišem samo 5 stranica knjige tjedno, ja imam 260 stranica u godini. I sad naravno da kada krenem pisati, da to neće biti samo 5 stranica tjedno, ali ovo je neki minimum kojeg se želim držati. Objava jednog bloga tjedno na tomislav.com. Jesi zdravo 6 dana u tjednu uz jedan cheat day bez ludovanja. Svaki tjedan se unaprijedi u jednom području, bilo da se radi o snu, o hrani ili da se radi o kontentu koji produciram. Znači to su sve stvari koje sam ovdje isplanirao, naravno povezane su s ovim ciljevima koje želim postići. A sad, te tjedne akcije kako pratimo? Znači, taj napredak tjednih akcija pratimo tako da imamo ovu listu u kojoj se nalazi cijeli kalendar. Znači, na lijevoj strani ćete navesti koja je to tjedna akcija koju želite postići. Recimo, prva tjedna akcija objava videa za YouTube. I sada imamo u siječnju 4 tjedna i nakon što je prošao prvi tjedan ja ću označiti da li sam tu akciju napravio. Tako ćemo za svaki mjesec raditi, odnosno svaki tjedan u mjesecu i ovdje ćemo dolje navesti neke druge akcije, pisanje 5 stranica knjige, objava bloga i tako dalje. Na taj način možete i nakon kvartala vidjeti konkretno kako se krećete sa ispunjenjem svojih tjednih akcija, a time ispunjenjem svojih ciljeva. Jer ako vidite da vam je jedna crta cijela ispunjena u nekoj boji, onda će vam biti jasno da stvarno radite na tome. A ako vam je sve ostalo bijelo i niste to ispunjavali, onda stvarno nemate dovoljno fokusa na to. Možete naravno se igrati s bojama i koristiti razne boje da bi odvojili tjedne akcije, ali to je sad već neka vaša osobna stvar i kako vam stvarno paše da pratite taj napredak. I tu imamo u principu za svaki mjesec imamo definirane tjedne akcije. I onda dolazimo do petogodišnjeg plana. Mi ovdje planiramo godinu, ali moramo razmišljati gdje se ta godina nalazi u nekom širem okviru. Gdje nas ti ciljevi vode. Znači gdje stvarno idemo. Zato što ako razmišljamo samo na godišnjem nivou, nećemo nikad otići na neki korak dalje. I nećemo postići nešto potencijalno što imamo neku ideju što možda želimo postići, ali nismo to jasno definirali. Recimo, ovaj vremenski okvir, znači ako brojimo od početka 2019. godine, ovo se radi o nekim ciljevima koje želimo postići do 2023. godine. Možda vam se sad to čini daleko, ali ako ovako aktivno radite na sebi, ja gledam u svom poslu i generalno u ovom poduzetničkom životu i tom nekom konstantnom radu na sebi, ne čini mi se kao da mi vrijeme leti, nego mi se stvarno čini iznimno ispunjeno, jer sam radim da je ispunjeno. Prije kada sam radio za nekog drugog, vrijeme mi je doslovno letilo zato što ga nisam iskorištavao na način na koji bi vrijeme trebalo biti ispunjeno i to sam znao zato što nisam bio povezan sa svojom svrhom na taj način. Petogodišnji plan smo definirali, znači za 5 godina će moj život izgledati. I njega smo tu razdvojili na nekoliko faktora, znači osobno ostvarenje, balans, karijera i financije, obitelj i prijatelji.
to su neki fokusi koje svako ima u svom životu i koji mogu pridonijeti potpunom nekom balansu, ali naravno tu je bitan dio da shvatite zapravo da ovdje planirate nešto što će se dogoditi tek za 5 godina i da opet date mašti na volju, da budete slobodni razmišljati gdje to možete otići. Možda vam izgleda na prvu smiješno i preveliko kada tako nešto pišete. Bio onaj citat na Instagramu, imajte snove toliko velike da se drugima bojite reći da su to vaši snovi, da vam se to čini stvarno nedostižno. Jer tek je to način da dođete do nečeg velikog ako stvarno planirate na taj način daleki, pa ako planirate da želite, ne znam, dobiti unapređenje na poslu, na poziciju višu idućih 5 godina ili zaraditi, ne znam, 5% više ako pričamo o financijskim ciljevima, možda ćete zaraditi 3% više i onda ste kao zadovoljni s tim ispunili to. To nije cilj. Ovaj vodič vas treba inspirirati, ali vi sami sebe trebate inspirirati i trebate stalno biti u tom nekom inspirativnom modu. Zadnjih par dana kada sam radio na ovom planeru, znači ja doslovno kada bi legao sam bio toliko i primjenjivao zahvalnost za trenutnu situaciju i bio toliko uzbuđen sa tim što mi donosi ova godina. I to stvarno želim i vama da dođete u tu situaciju, da se baš onako nabrijete na tu godinu kako bi ona stvarno i mogla postati najbolja godina do sada. A nakon toga dolazimo do vizualizacije. Vizualizacija je alat koji sam ja koristio još od srednje škole, rekao bih. To je nešto što je meni stvarno pomoglo da dođem do trenutka u kojem se sada nalazim i to konstantno primjenjujem. Jako je bitno da kod vizualizacije znate kako se osjećate u tom trenutku, da to povežete sa emocijom. Znači, definirajte kako se želite osjećati na kraju 2019. godine. Evo, ovdje kaže u principu da definiramo točno tog trenutka što se događa. Ovo je bila vaša 2019. godina je u tom trenutku bila vaša najbolja godina do sad. Kome to kažete, kome to pričate, kakva je to godina, što se to sve izdogađalo. Evo ja ovdje kažem dio nekog mog osobnog doživljaja, kako ja to vidim da bi trebala ta vizualizacija izgledati za mene. Naravno, svako će napraviti svoju vizualizaciju. Kaže, presretan sam i uzbuđen što završava moja najbolja godina do sad. Nevjerojatno je koliko toga možeš postići u godinu dana. Mislio sam da je 2018. bila super godina, ali ova je višestruko nadmašila. Tako sam ponosan kada vidim kako je praćenje aktivnosti potpuno ispunjeno. Snimam video za YouTube o rezultatima i ne mogu dočekati da ga objavim kako bi utjecao na još više ljudi da postignu najbolje za sebe. Postoji jedna vježba koju sam isto našao na YouTube-u koja u principu se radi tako da vi snimite video o tome kako se vi nalazite u toj budućoj situaciji. Znači ova vizualizacija, da istu tu vizualizaciju prenesete u video. Taj video može biti tajan video, znači ili možete sebi pričati u ogledalo, da pričate sebi kao da se nalazite u toj budućoj situaciji. I kaže na kraju, kada je 2019. bila toliko uspješna, puna zbivanja i promjena, kakva će tek 2020. biti? Jedva čekam. I to si ispunite tu i tu vizualizaciju stvarno pročitajte. Kada se nalazite u stanju gdje želite vizualizirati nešto, opustite se, isključite mobitele, maknite sve distrakcije, budite u opuštenom stanju i pokušajte stvarno i zamišljati što se događa, u kakvom se prostoru nalazite, što vidite, kakav miris osjetite, kakva je energija i kako se vi osjećate, koliko ste vi sretni ako vi pričate svojoj mami o tome kako je to bila genijalna godina, kako je to bila najbolja godina do sad i kako stvarno u tom trenutku nema ničeg boljeg, a već se onako opet nabrijani na 2020. godinu i sve što će ona potencijalno donijeti. Ne znam da li može biti boljeg osjećaja od toga. I eto, to je to sa planerom, došli smo na kraju do ovoga što kaže što dalje. Ja sam siguran da svatko od vas ko preuzme ovaj planer, ko ga ispuni za sebe, sa stvarima koje želi postići, sa nekim energetskim ciljevima, sa emotivnim ciljevima, sa ciljevima balansa, nečega do čega vam je stvarno stalo, što će stvarno ispuniti vašu svrhu, siguran sam da ne možete ne postići to da ovo za vas bude genijalna godina. Da vi meni snimite reply video nakon godinu dana kada to sve napravite i da mi kažete ta godina ne da je bila najbolja, nego ne znam kako ću nadmašiti ovu iduću, ali sam siguran da ću nadmašiti. I to vam ja svima želim. Nadam se da ste lijepo proveli za ove blagdane, želim vam sretnu novu godinu, želim vam najbolju godinu do sada.
Ako imate svoje priče s kojima želite inspirirati druge, podijelite ih sa hashtagom 2019. najbolja godina do sad. Dolje imate linkove na sve mreže na kojima možete naći više informacija i preuzeti ovaj vodič u PDF-u. I to je to, ljudi. Vidimo se u 2019. godini svaki tjedan na ovom YouTube kanalu. Hvala vam. Bog.